Veliki pozdrav svima. Kako su vam misli, takav vam je život. Ovo je rečenica koju smo svi čuli mnogo puta do sada, međutim, malo ko od nas je zaista primijenio ovo u svom životu i uspio iskoristiti ovu vjekovnu mudrost da promijeni svoj život na bolje. O čemu se zapravo radi? Istraživanja su pokazala da mi dnevno promislimo između 60-70 hiljada misli, a takođe kažu da 90% od tih naših misli su iste kao prethodnog dana. Šta se zapravo dešava? Kada imamo misao u glavi, bilo koju misao, naše misli stvaraju emocije u našem tijelu. Emocije stvaraju stanje, naše stanje. Iz tog našeg stanja zavisi koje ćemo akcije preduzeti ili ne preduzeti, a shodno tome od naših akcija zavisi koje ćemo rezultate dobiti u našem životu. Također je dokazano da kategorije koje ljude najčešće muče su financije, odnosno nedostatak novca, ljubav i porodični odnosi, nedostatak samopouzdanja i vjere u nas same i karijera. Ja ću sada uzeti primjer financija, odnosno nedostatak novca, da objasnim lakše šta se zapravo dešava. Primjera radi. Ako imate situaciju da nemate dovoljno novca, odnosno ne možete da priuštite sve što želite i što biste voljeli, i shodno tome imat ćete misli kako nemate dovoljno novca, kako ne možete da priuštite stvari, kako je više rashoda već prihoda, kako uvijek računi stižu. I znači, vaš mozak će proizvoditi takve misli, i to čak 60.000 takvih misli u toku jednog dana. Naredni dan, znači ponovo imamo isti scenarij, 90% isto od ovoga prethodnog. Kada mislimo da, znači, nemamo novca dovoljno, ne možemo da platimo račune, ne znamo kada će se promijeniti naše stanje, dešava se, znači, sljedeće, da te naše misli stvaraju emociju u našem organizmu. Te emocije najčešće će biti emocije tuge, emocije straha, nezadovoljstva. Te emocije potom će kreirati naše stanje. Stanje gdje se mi nećemo osjećati dobro. Iz takvog stanja gdje se ne osjećamo dobro, niti sami sa sobom, niti vezano sa bilo čim drugim, mi najvjerovatnije nećemo preduzeti akciju koja nas vodi ka rješavanju naše situacije. Shodno tome imat ćemo rezultat. Opet rezultat koji neće biti zadovoljavajući. Kada imamo taj rezultat koji je nezadovoljavajući, taj rezultat će ponovo, znači, potvrđivati ove misli sa početka kako je sve loše, kako nema izlaza, kako nema novca i tako dalje. I znači dešava se taj jedan kao začarani krug. E sada, ako je situacija takva kakva jest, znači to su okolnosti. Te okolnosti, da kažem, trenutno ne možemo možda promijeniti. Međutim, promjenom naših misli možemo potencijalno promijeniti i okolnosti. Na koji način možemo promijeniti misli? Prvo je potrebno da budemo svjesni o čemu mi to mislimo. Kako to da uradimo? Ja vam preporučujem vježbu koju sam ja sama radila, a to je da navijete alarm svako sat vremena na svom telefonu. Kada vam zazvoni alarm, da osvijestite o čemu ste mislili. Ukoliko je to pozitivno, samo nastavite, a ukoliko nije, potrebno je, znači, da svjesno promijenite tok misli. Na koji način? Ne možemo misli promijeniti tek tako, iz bujice tih negativnih misli, da sad odjednom počnemo da mislimo pozitivno i u nekom prosperitetu. To jednostavno nije moguće. Međutim, na koji način je moguće? Potrebno je da izaberete jedan simbol. Simbol koji vama daje osjećaj mira. Da li je to možda sunce, da li je stablo, da li je rijeka, bilo šta što u vama budi osjećaj mira. Moj simbol lično su palme, ja mnogo volim palme, tako da imam tu sliku tih palmi u svojoj glavi. Znači, kada zazvoni alarm, osvijestite o čemu ste mislili. Ukoliko su to negativne misli, odmah, znači, dozovete sliku, taj vaš simbol, koji će izazvati osjećaj mira u vama.
Potom je potrebno da pripremite nekoliko pozitivnih izjava, poznatijih kao afirmacija, koje je poželjno da budu opiše onako generalne. Što to znači? Da bi te pozitivne izjave, odnosno afirmacije, zaista imale efekt, potrebno je da mi u njih vjerujemo. A što one budu više onako generalnije, naš mozak će lakše povjerovati u to. Tako, na primjer, to što ja sam nekada koristila, prosto da kažemo, sve je dobro i bit će bolje. Dobro je jer smo živi, bit će bolje jer uvijek je bivalo bolje. Znači, kada kažemo samo to, bit će bolje, odmah samo te dvije riječi unesu osjećaj mira. U nama, znači, mijenjaju nam se emocije. Ako potom, recimo, kažemo da se otvaraju ili neka bolja vrata ili da dolaze bolji dani, to je isto nešto u što relativno lako možemo da povjerujemo. I ta izjava također stvara emociju mira u nama. Također, ako kažemo, ako govorimo o financijama, iako još uvijek nemam dovoljno novca, možda se može desiti nešto pa da se otvore neki novi putevi. Znači, samo sa tom riječju možda, već, znači, dajmo signal mozgu i osjećaj nade se budi u nama. Sada, kada smo, znači, smirili tu bujicu misli kroz simbol, kroz nekoliko generalnih izjava pozitivnih, znači već smo umirili taj tok negativan. Nakon ovoga je potrebno da svjesno biramo pozitivne misli, suprotne od onoga što ne želimo. Znači, ako imamo situaciju u životu koju ne želimo, sada svjesno biramo da mislimo o tome šta želimo. Na koji način? Vrlo jednostavno. Kao kad smo bili mali, kao kad smo bili djeca. Znači, ako imamo situaciju o financijama i to nam ne želimo to, šta želimo umjesto toga? I prosto krenemo da maštamo. Kako bi bilo divno kada bismo imali više novca? Šta bismo vidjeli, šta bismo čuli, šta bismo osjećali? Znači, ta sada, te nove misli će da stvore pozitivne emocije u nama. Vidite da ovo govorim, kako se odmah stvaraju pozitivnije emocije. Znači, javljaju se emocije mira, emocije nade, emocije vjere. Iz takvog stanja ćemo dobiti ideje drugačije na koji način možda možemo da riješimo svoju situaciju. Znači, što duže budemo ostajali u tom pozitivnom stanju, znači što duže budemo mogli kontrolisati svoje misli ka pozitivnom smjeru, to ćemo brže rješavati svoju situaciju na bolje. Jer što se dešava? Kada, znači, se smirimo, kada usmirimo svoj fokus ka onome što želimo, tada prosto dajmo šansu našem mozgu da nađe bilo kakvo rješenje kako da nas dovede do te željene situacije u odnosu na neželjeno. Shodno tome, naše akcije će biti drugačije, a shodno tome i naš rezultat će biti drugačiji. Naravno, da biste promijenili svoj život, nije moguće da samo promijenite misli, potrebne su druge stvari da se urade, ali je definitivno promjena misli prvi i osnovni korak ljepšeg života i srećnijeg života. Koliko ćete brzo dobiti rezultate, zavisi koliko ćete dugo ovo primjenjivati. Ukoliko uradite jednom u toku dana, jedan minut, to naravno neće donijeti nikakve promjene, ali ukoliko zaista odlučite da riješite neke stvari u svom životu i posvetite se i svaki dan zaista kontrolišete svoje misli, ja vam garantujem da će vam se promijeniti okolnost. To što bih voljela da vam kažem se, da vas samo ohrabrim, da pokušate i da primjenite i da vidite sami za sebe. Meni je ovo mnogo pomagalo u životu i pomaže me i dan danas. Ja ću u narednim danima na Instagram storijima dijeliti neke moje afirmacije, afirmacije koje meni već godinama služe i dan danas ih koristim. Tako da pratite moje Insta storije i možda i vama budu koristile. Nadam se da vam je ovo bilo korisno. Ukoliko znate nekoga kome bi koristilo, slobodno podijelite.
i pišite mi kako vam ide. Ukoliko imate bilo kakva pitanja, slobodno mi pošaljite, rado ću vam odgovoriti. A također i zakažete svoju besplatnu sesiju u trajanju od 20 minuta. Nemate šta da izgubite. Hvala vam puno, svako dobro i do sljedećeg viđenja. Ćao!